Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Korak s prirodom. Drago nam je što ste se odazvali našem prošlom pozivu i odlučili opet biti s nama. Otisak čovjekovog razvoja na zemlji je vidljiv posvuda. Mijenjaju se odnosi u prirodi, mijenja se klima, mijenja se krajolik. No moderno graditeljstvo i arhitektura zbog toga nastoje također osmisliti načine održive gradnje i pomaci na tom polju postoje. S njihovim se proučavanjem i unapređenjem bave i naši stručnjaci ovdje u Osijeku na Građevinskom fakultetu. Uskoro ćemo o interesantnim alternativama u graditeljstvu govoriti s jednom damom u poslovično muškom svijetu. Ekološka alternativa, primjerice klasičnim kućama, već sada su objekti građeni materijalima kombiniranima od primjerice žetvenih ostataka ili još jedan korak dalje ide se s elementima industrijske konoplje. No, ja sam laik kao i većina vas na ovom području, zato mi je utoliko draže moći pozdraviti našu osječku stručnjakinju, gospođu Ivanku Netiger-Grubeša sa Građevinskog fakulteta u Osijeku. Dobro vam došli, gospođo Netiger-Grubeša. Hvala, još bolje vas našla. Možemo li za uvod rastumačiti samo pojam zelenih građevnih materijala današnjice? Koji bi bili? Pa zeleni materijali su zapravo svi oni otpadni materijali, barem po mojem poimanju, koji se mogu iskoristiti nanovo u nekim novim građevnim proizvodima. Recimo tako, samo ću navesti neke od otpadnih materijala kojima smo se mi na Građevinskom fakultetu Osijeku u posljednje vrijeme bavili. Leteći pepeo, dakle otpadni materijal koji nastaje prilikom sagorijevanja ugljena u termoelektranama koje koriste ugljen kao energent. Potom izučavali smo i čeličansku zguru, otpadni materijal koji nastaje u čeličanama prilikom taljenja željeza i prerade njegove u čelik. Izučavali smo i primjenu industrijske konoplje u betonima i evo sad u novije vrijeme bavimo se primjenom pepela biomase sa našeg područja u betonima, odnosno u više građevnih proizvoda, između čega i u betonima. Ono na što ste vi poseban naglasak stavili u okviru jednog stručnog skupa povodom Dana planeta Zemlje je interesantno i našim, moglo bi biti Slavoncima posebno zanimljivo, jer ste dali naglasak na ostatke žetve, dakle žetvene ostatke u graditeljstvu. Što se od žetvenih ostataka doista može u današnje vrijeme sve reciklirati i koristiti u gradnji? Pa može se svašta. Primjerice tako slama se može koristiti za izgradnju zidova. Međutim, mislim da vi u ovom pitanju ciljate zapravo na naš projekt EcoBuild koji se bavi žetvenim ostacima u nekom drugom smislu. Mi u sklopu tog EcoBuild projekta potičemo lokalne poljoprivrednike da biomasu, poljoprivrednu biomasu koja im preostaje nakon što obave žetvu, poberu svoje usjave koje im preostaje na poljima, da ju prodaju lokalnoj industriji. Lokalnu industriju potičemo da koriste tu poljoprivrednu biomasu kao zamjenu za uobičajeno korištene energente, a onda pepeo koji nastaje spaljivanjem te poljoprivredne biomase mi opet istražujemo kao institucija koja se bavi takvom vrstom istraživanja. Istražujemo primjenu tog pepela u građevnim proizvodima. Kako reagiraju ljudi, kako reagiraju poljoprivrednici na ovu inicijativu i ideju? Pa to ćemo tek vidjeti. Naš projekt je započeo 1.8. prošle godine. Do sada smo sakupili neke pepele od lokalne industrije koja već koristi tu biomasu, a tek nam predstoji ovaj za nas teži dio, obzirom da smo građevinska institucija, pa nam taj susret sa poljoprivrednicima nije toliko blizak. Dakle, potaknuti poljoprivrednike da ono što im ostaje prodaju industriji i industriju koja to još ne koristi da počne koristiti. Koje bi vam kulture žetvene bile interesantne? Pa to ćemo tek vidjeti kroz projekt. U ovom trenutku interesantno nam je sve. Od slame, zasad imamo pepele slame, pšenice i ječma. Naša tvornica ulja u Čepinu koristi ljuske sjemenke suncokreta kao energent. Dakle, pri tome generiraju velike količine pepela kojima bi bilo dobro naći neko veće područje
primjene. Kada smo počeli raditi na projektu, onda smo došli u kontakt sa ljudima koji čak i u kućanstvima koriste slamu od soje. Dakle, nabavili su posebno projektirane peći koje mogu spaljivati slamu soje. Mi smo sakupili pepele i od tih ljudi i to istražujemo. Bilo bi nam korisno još i oklaske od kukuruza, dakle, sagorjeti u nekoj industriji. To smo već i dogovorili sa tvornicom ulja jednom, neću je sad imenovati, negdje kod Požege se nalazi. I tako, dakle, svaku vrstu pepela mi smo spremni prihvatiti, izučiti, proučiti prednosti i nedostatke primjene tog pepela u građevnim proizvodima i sukladno tome napraviti preporuke za primjenu u graditeljstvu. I dok na tom polju tek radite, istražujete nekad na području korištenja recimo ostataka s polja u vidu vlakana ili konkretno tih stabljika u kombinaciji sa betonima i slično se otišlo već dalje. Tako tu i tamo možemo čuti za slamu u betonu koja evo, ima karakteristike sve što bi se moglo poželjeti za kvalitetno življenje. Kako izgleda taj oblik eksperimentiranja? Sa slamom u betonu. Pa recimo moglo bi se koristiti kao vlakna, jasno prethodno kemijski obrađena, no ono što smo mi do sada koristili od tako tih stabljika su zapravo vlakna industrijske konoplje u betonu. I tu smo došli sad još jednog interesantnog poglavlja, jer ta priča s industrijskom konopljom u graditeljstvu nije tako stara, relativno je nova, ima europsku osnovu i evo Hrvatska isto na tom polju daje svoj doprinos, pa i Osječki građevinski fakultet. Recite nam možda par rečenica samo o porijeklu priče o industrijske konoplje primjeni u graditeljstvu. Pa otkud je priča krenula točno, to vam ne bih znala reći. Međutim, sad vidim da se učestalo provlači već kroz znanstvene radove u području građevinarstva, građevinskih materijala. Ono što smo mi izučavali na našem fakultetu zapravo čak i nisu vlakna dobivena od lokalno uzgojene industrijske konoplje, nego kupljena iz inozemstva. Zašto? Zato što u tom trenutku kad smo se zainteresirali za vlakna nismo posjedovali dovoljno znanja da bismo znali kako izdvojiti vlakna iz lokalno uzgojene konoplje. Tako da, eto, pribjegli smo ovim sa stranog tržišta. Zašto je konoplja interesantna vama, stručnjacima u građevini? Nama je interesantan svaki otpadni materijal. Mi svakom otpadnom materijalu pokušavamo pronaći područje primjene u građevinarstvu. Konoplje je to po prirodi njezinog izgleda kao zamjenu za uobičajeno korištena vlakna u betonu. Kad kažete to, znamo da postoje obloge od konoplje. Na koji se još sve način može? Postoje obloge od konoplje. Nažalost, mi tu daleko nismo odmakli. U našoj državi, evo recimo, Njemačka proizvodi toplinsku izolaciju od industrijske konoplje. Da, jer kažu ekološke prednosti konoplje su između ostalog i to da na sebe veže više CO2 nego šuma, a kalorijska vrijednost pelete ista je kao onog mrkog ugljena i sve to bez učinka staklenika. Dakle, s te strane gledano, konoplja bi mogla biti budućnosti na našem području. Što su još pretpostavke koje je nužno ispuniti možda i na nekoj državnoj institucionalnoj razini da bi se ovaj proizvod više integrirao u građevinarstvo današnjice? Pa ja bih rekla kao i kod svakog otpadnog materijala, problem je taj što nedostaje zakonska regulativa koja bi odobrila primjenu tog materijala u standardnom graditeljstvu. Dakle, treba proteći neki period istraživanja, kao što recimo mi sad radimo u sklopu ovog EcoBuild projekta, da bi određeni otpadni materijal bio prikladan za uporabu u graditeljstvu, da bi se to uopće dokazalo. Recimo, ja ću samo spomenuti leteći pepeo koji nastaje u termoelektranama koje lože na ugljen. Nekad davno, vjerovatno tako kao što mi sad u sklopu ovog EcoBuild projekta proučavamo pepeo od poljoprivredne mase, je netko proučavao i taj leteći pepeo i on se
do danas razvio u toliko jak nusprodukt da i službeno standardima se može koristiti za primjenu u betonu, odnosno u graditeljstvu. Što poručiti našim proizvođačima koji žele možda se podrobnije informirati o ovom projektu EcoBuild? Poručiti da se informiraju na našoj stranici. Dakle, na stranici Građevinskog fakulteta Osijek postoji podstranica za projekte EcoBuild na koji se mogu slobodno uključiti, pogledati o čem se zapravo radi na našem projektu i dati i neki svoj doprinos. Postoji službena mail adresa na koju se mogu javiti ukoliko žele sudjelovati. A ako se odluče sudjelovati, možda će se pitati kakve koristi će imati od toga na svojim gospodarstvima. Može li se na tome po tom pitanju nešto reći? Kakve će koristi biti? Pa prema našim saznanjima, trenutno neke vrste poljoprivredne biomase ostaju na poljima potpuno neiskorištene. Dakle, što mi kroz ovaj projekt pokušavamo? Pokušavamo zbrinuti otpadne materijale u dva koraka. Prvo, tu otpadnu poljoprivrednu biomasu maknuti sa tih polja. Potom je koristiti u lokalnoj industriji za koju pretpostavljamo da bi trebala biti zainteresirana za kupnju te biomase obzirom da je ona otpadni materijal pa bi trebala biti po prirodi i cijenom prihvatljiva. A onda opet taj pepeo koji nastaje spaljivanjem biomase iskoristiti u građevnim proizvodima. Dakle, težimo ka nekoj nultoj toleranciji ka otpadnim materijalima. Da, s te strane gledano vi se zapravo ćete biti produžena ruka ili pomagati u rješavanju otpadnog materijala s polja. Tako je. Koji su se eventualno do sad zaoravali ili spaljivali, što je zakonski nedopušteno. Da, dopušteno. Tako da u tom smislu operativno vi ćete preuzeti taj dio organizacije na sebe, odnosno u sklopu projekta će sve biti regulirano. Tako je. Nama je zapravo osnovni cilj stvoriti mrežu između poljoprivrednika kao posjednika te poljoprivredne biomase, industrije kao potencijalnih korisnika i potom potencijalnih korisnika pepela koji nastaje spaljivanjem te biomase u industriji. Dakle, to nam je osnovni cilj, a sve opet u nekom višem interesu poboljšanja konkurentnosti gospodarstva na ovom lokalnom našem području. Projekt traje do 2020. godine, prvog mjeseca 2020. godine. U idealnom slučaju u tom ćete trenutku imati što? Jednu zatvorenu mrežu na terenu? Tako je. Koja bi možda mogla postati i samoodrživa? U budućnosti. Mm-hmm. Dakle, u idealnom slučaju nadamo se tome. Ne vjerujemo da će ići sve glatko. Dakle, očekujemo određene otpore od sudionika, ali na kraju bilo bi nam drago da doprinesemo rješavanju tog problema odlaganja biomase. Da. I s obzirom da smo u Slavoniji na području koje je onda inspirativno za ovakve projekte, što predviđate graditeljstvu budućnosti na našem području, ali i u cijelom svijetu, s obzirom da je ono i važan čimbenik u dosadašnjem i zagađenju okoliša, sada se traže alternative koje će biti poštednije za prirodu. Što predviđate? Zelena gradnja ima li svoje mjesto? Pa ja vjerujem da ima, međutim, sigurna sam da se kod nas trebaju određene promjene dogoditi na nekim višim instancama da bi to i kod nas zaživjelo. A dok to ne bude, fakultet će nastaviti raditi sa istraživanjima. Tako je. Bilo bi nam drago da rezultati naših istraživanja budu primjenjivi i u praksi. Još od prvih elektrana, kroz više od stoljeća napretka, donosimo svjetlost i toplinu u vaše domove. HEP. Više od struje. Hvala vam lijepa što ste s nama podijelili vaša saznanja, gospođo Nettinger Grubeša. Kad bude novih novosti, opet se vidimo pa ćemo ih podijeliti s našim gledateljima. Može. Poštovani gledatelji, s ovim smo stigli do kraja ovog izdanja emisije U korak s prirodom. Čuli ste sami kamo ide suvremeno graditeljstvo. Idite i vi u tom smjeru ako tek planirate saviti svoje gnijezdo. A do idućeg susreta i neke nove teme, gospođa Ivanka i ja vas pozdravljam.